Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku VTV Dnevnika. Iz emisije izdvajamo. U petak počinju sedmi dani okusa varaždinskoga kraja. Tijekom ožujka počinju radovi na izgradnji turborotora u Gojancu. Učenicima varaždinskih osnovnih škola podijeljene diplome škole plivanja. U petak 8. ožujka počinju sedmi dani okusa varaždinskoga kraja. Građani će tako moći uživati u lokalnoj tradicijskoj kuhinji u ugostiteljskim objektima diljem Varaždinske županije. Od 8. do 17. ožujka u restoranima diljem Varaždinske županije održat će se sedmi dani okusa varaždinskog kraja. Radi se o manifestaciji koja je orijentirana na gastronomiju i tradicijske namirnice varaždinskog kraja. Predstavljamo sudionike okusa koji su i cijele godine zapravo na neki način promotori naše autohtone kuhinje. Znači restorani, ove godine ih ima 15 na području cijele naše županije, koje cijele godine u svojim menijima imaju barem dva obroka koji su vezani uz tradiciju autohtone namirnice, autohtonu hranu, a u ovih više od 10 dana pokušavamo onako uz promotivne cijene od 17 pa do 23 eura u tri slijeda, dakle jedan cijeli meni, predstaviti našim gostima. Želimo ih potaknuti da kroz predjelo, glavno jelo i desert kušaju sve ono autohtono što je vezano uz tradiciju našega kraja. Zadovoljstvo suradnjom s Varaždinskom županijom i njezinom turističkom zajednicom izrazio je izvršni organizator i idejni začetnik projekta Dani okusa hrvatske tradicije, te najavio prvu hrvatsku enogastronomsku obilaznicu. Meni je posebno zadovoljstvo reći da od 12 županijskih turističkih zajednica koje su potpisale zajednički sporazum o projektnoj suradnji, najveći sporazum projektnoj suradnji u sustavu turističkih zajednica u Hrvatskoj, da Varaždinska županija prednjači, da dane okusa jedino ovdje imamo dva puta godišnje, dakle u ovom proljetnom dijelu i onom nacionalnom u 11. mjesecu kad su uključene sve županije u Hrvatskoj. Na prošlom zadnjem sastanku na kojem smo se okupili upravo ovdje u Varaždinu sa nosiocima standarda, dogovorili smo i neke aktivnosti, nove aktivnosti, pa mi je sa zadovoljstvom kazati da smo već pokrenuli postupak izrade i da će po svemu sudeću u 11. mjesecu na početku dana okusa nacionalnih biti predstavljena i prva hrvatska enogastro obilaznica. Dakle, Varaždinska županija će biti prva županija koja će na svom području imati osmišljenu, provedivu enogastronomsku obilaznicu koja će prezentirati tradicijska jela, tradicijske domaće namirnice, domaće proizvođače. I ja sam zato posebno sretan i zahvaljujem i županiji i turističkoj zajednici što s takvim elanom i razumijevanjem su prihvatili ovaj projekt i dalje ga podržavaju. Predstavljanju ovog jedinstvenog festivala gastronomije prisustvovala je zamjenica župana Silvija Zagorec, koja je pozvala sve građane da podrže ovu manifestaciju kako bi se varaždinska gastronomska tradicija održala. Prije godinu i pol smo najavili knjigu Okuse varaždinskog kraja. Kroz tu knjigu smo prikazali naše kuhare kao čuvare tradicionalnih jela, odnosno oni čuvaju naša jela od zaborava. Zaista smo ponosni na naše ugostitelje, na naše kuhare koji su se evo i nedavno vratili sa olimpijade i osvojili broncu, jer gastronomija, odnosno enogastronomija, čini veliku autentičnost Varaždinske županije. Ona je jedan simbol, identitet i čini prepoznatljivost. I kad želimo sagledati jednu zaokruženu cjelinu od gastronomije, tradicijskih obrta, proizvodnje, OPG-ova, poljoprivrede, sve su to preduvjeti koji nam govore u prilog da stvaramo jednu kvalitetnu zaokruženu turističku priču, a tome u prilog govore rezultati, jer prošla godina je bila rekordna po pitanju turizma. Na ovogodišnjim danima varaždinskog kraja sudjelovat će restoran Arabela, restoran August, restoran Bedem, pansion, restoran Garestin, Grešna Pelnica, Bistro Familija, Minerva Varaždinske Toplice, hotel Trakošćan, hotel Varaždin, Zalogajnica Šanjek, restoran Verglec, Vila Toplisa, Zlatne Gorice, Žmah Bistro i kavana Grofica Marica.
Na području Varaždinske županije provode se brojni projekti u sklopu najvećeg investicijskog ciklusa Hrvatskih cesta. Do 2030. godine u planu su ulaganja u iznosu od 150 milijuna eura, a uskoro počinje i izgradnja turborotora u Gojancu. Nalazimo se na jednom od ulaza u grad Varaždin, uobičajeno zapravo gužve i bit će tako još neko vrijeme, no s obzirom na ono što nam javljaju i što smo čuli iz Hrvatskih cesta, zahvaljujući vrijednom investicijskom ciklusu i ulaganjima ovdje u naše područje, neke bi se stvari mogle promijeniti. Mi smo trenutno u Gojancu, ali i Hrašćica bi mogla puno lakše disati kroz koju godinu. Što nam se sve sprema od ulaganja, što je već napravljeno i koji nam to se projekti stižu, o tome pričamo sa članom uprave Hrvatskih cesta, gospodinom Alenom Leverićem. Dobar vam dan prije svega i hvala lijepa na odvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i dobar dan svim vašim gledateljima. Gospodine Leveriću, dakle, ovakve gužve, ovakav kaos, ne samo ovdje nego u Hrašćici ili u ostalim nekakvim prilazima gradu Varaždinu, uskoro bi mogle biti samo nekakva prošlost i sjećanje. Pa istina je, Hrvatske ceste u svom planu do 2030. godine imaju za područje Varaždinske županije, kako grada Varaždina, tako i cijele županije, preko 150 milijuna eura investicijskih projekata. Projekti su u različitim fazama, ali ono što je bitno, evo danas smo ovdje na jednom od najprometnijih raskršća u Varaždinskoj županiji, to je državna cesta sa ulazom u grad tu na mjestu Gojanec. Znate da je prije nekoliko dana potpisan ugovor, ovdje će biti izgrađen prvi turborotor na sjeveru Hrvatske. Zašto smo išli u to rješenje? Zato što je ovo jedno od kritičnijih raskršća u Varaždinskoj županiji, ne samo zbog prometa, nego i zbog sigurnosti. Onda zajedno sa županijom odlučili smo da krećemo u razvoj svih ulaza u grad Varaždin, odnosno promjenu vizura grada Varaždina. Prvo od tih projekata je ovaj projekt Rotor u Gojancu, nešto više od milijun eura. Taj rotor će nam rasteretiti ovu cestu koja ide iz državne ceste D35 prema ulici Braće Radića. Drugi projekt je rotor u Hrašćici, znamo i sami da je Sračenec, Petrijanec, na kraju i Cestica su naselja koje u zadnje vrijeme, u zadnjih nekoliko godina imaju prirast stanovništva i sve veći broj ljudi počinje živjeti na tom području. Naravno, automatizmom stvaraju na se gužve i s te strane za ulazak u grad. Hrvatske ceste će u roku nekih 30 dana donijeti odluku, a i potpisati ugovor vezano za navedeni rotor. Nakon toga u fazi projektiranja do ishođenja lokacijske dozvole nam je i istočni ulaz u grad, odnosno istočna zaobilaznica. Znači, cilj nam je, znate da je zaobilaznica završila kod Lidla sa 4 trake, nastavak će biti sve do famoznog rotora Kišićeka sa 4 trake i imamo postojeći nadvožnjak Vilka Novaka koji će biti proširen, znači imat ćemo novi nadvožnjak. De facto, ulaskom u grad Varaždin na raskršću sa Disu Lidl Bauhaus u tog rotora, do rotora Kišićek imat ćemo 4 trake, rasteretit ćemo promet prema Međimurju, a zajedno s time imamo sad treći ulaz, odnosno u grad Varaždin, to je sa Čakovačke strane. Hrvatske ceste će u sljedećih nekoliko dana donesti odluku za obilaznicu Nedelišća i Pušćina. Nakon toga krećemo u pripremu projekta, a to je projekt novog mosta preko Drave. Zašto novi most? Prvo, zato što se promet prema Međimurju strašno povećao. Postojeći most stvara se velike gužve na ulazak u grad. Ideja nam je i cilj da od Čakovca do zaobilaznice, odnosno do grada Varaždina, stvorimo sav promet u 4 trake, da rasteretimo, da damo, povećamo sigurnost svih sudionika, a s druge strane i da bude veća protočnost samog prometa. Velike investicije, ali investicije koje će promijeniti vizuru grada, a ono što je najbitnije, povećati sigurnost svih dionika u prometu ovog grada. Kad smo već ovdje na ovoj lokaciji i kad smo na ovom dijelu koji nas vodi zapravo prema Ivancu, odnosno Lepoglavi, moramo reći, evo, prije koji dan potpisani ugovor o prvoj fazi izgradnje brze ceste koju svi isto tako čekaju, i to je još jedan dio, jedna bolna prometna točka ovdje u našem kraju. Pa tako je. Puno je bilo komentara hoće li biti brza cesta, neće li biti. Naravno, to je veliki projekt, to je jedan od najvećih investicijskih projekata u ovoj županiji. Brza cesta je brza cesta sve do Đurmanca. Znači, imamo fazu Varaždin-Cerije, Cerije-Ivanec, Ivanec-Lepoglava, Lepoglava-Bednja i na kraju Đurmanec.
Kad gledate ovaj projekt preko 20 km brze ceste, iziskuje dobru pripremu dokumentacije, paziti na zaštitu okoliša, imamo iskopine arheološke na ovom području, znači sve je trebalo biti pripremljeno i krenuti u realizaciju navedenog projekta. Hrvatske ceste vrlo intenzivno u suradnji sa Varaždinskom županijom i sa županom Stričakom na mjesečnoj razini imamo kolegije za navedeni projekt, što je ubrzalo i sam proces potpisa ugovora, zato što su službe stručne kako u županiji, tako i Hrvatske ceste, maksimalno su uključene u taj projekt i mi smo to stavili kao jedan od naših prioriteta. Potpisan je ugovor sa 25 i malo više miliona bez PDV-a sa tvrtkom Zagorje Gradnja. Sad se očekuje uskoro uvođenje u posao i očekujemo da će se krenuti u realizaciju navedenog projekta. Naravno, nećemo stati u ceru, nastavljamo dalje. Do kraja godine bude raspisan natječaj i za nastavak brze ceste, znači do Ivanca, i u pripremama su i projekti od Ivanca prema Lepoglavi. Ovaj dio gdje su izabrana trasa od Lepoglave do Đurmanca, znači preko Bednje, ima studiju utjecaja na okoliš, jer smo to obuhvatili davno kad smo počeli pripremati projekt i kad smo imali dvije moguće varijante, i idemo na ishođenje lokacijske dozvole. U planu Hrvatskih cesta u ovoj godini je i da se i sve ide na projekti do ishođenja lokacijske dozvole. Svi kažu i slažu se da su rotori definitivno odlični za promet, stvaraju veću protočnost, no u gradu Varaždinu imamo rotor koji nažalost još uvijek stvara veliku gužvu, to nam je onaj najveći zapravo, čini mi se, rotor prema našoj obilaznici, prema Knegincu. Može li se gospodin Leverić tu nešto riješiti? Hoće li se tu smanjiti kako gužve? Imali upita građana po tom pitanju? Mislite na ovaj rotor kod Bauhausa? Naravno, u sklopu zaobilaznice, istočne zaobilaznice grada Varaždina, navedeni rotor se širi. Ono što je možda interesantno, kad smo krenuli u ideju turborotora, na početak svi su bili su skeptični što znači turborotor, zašto turborotor, kako će tu tjecati na promet građana, kako će se ljudi snaći u turborotoru. Razlika između klasičnog i turborotora je samo u tome što postoji prepreka unutar rotora i vi kad određujete smjer kretanja, određujete ga u trenutku ulaska u rotor kod signalizacije gdje su vam definirani putevi koje hoćete ići. Ako idete u grad Varaždin, idete lijevom trakom ili desnom, nebitno sad kako će to izgledati, znači vi pratite prometni znak. I neće biti nikakvih problema, iako neki su skeptični da li će se moći, neće. Svugdje je pokazano da turborotori funkcioniraju savršeno. Imate ih u susjednoj Sloveniji kao jedan od pozitivnih primjera. Drugi rotor koji sada je u fazi izrade, ovaj kod Bauhausa, tamo smo došli jedno od rješenja i semaforizacija unutar rotora zbog velike količine prometa koji se odvija u prometu, a u budućnosti u planovima nekih hrvatskih tvrtki tamo će se proširiti obim posla, pa ćemo imati preko 350 do 400 kamiona više u dnevnom prometu. Znači, samo tom činjenicom turborotor ovdje možda nije dovoljno dobro rješenje zbog još veće dodatne količine prometa, razmišlja se o semaforizaciji unutar rotora. Dva takva rotora imate koje savršeno funkcioniraju, to je ulazak u Split, imate semaforizaciju rotora, i drugi rotor je famozni veliki rotor ulaz u Zagreb. Od kad su postavljeni semafori na jedan i na drugi rotor, nemate prometnih nesreća, nemate zastoja prometa, nemate nikakvih problema. Znači, jedno od rješenja koje sa projektantom se razmišlja, možda neće biti konačno i gotovo, ali jedno od rješenja je i semaforizacija navedena, uz proširenje semaforizacija navedenog rotora. I samo za kraj, kad bi radovi ovdje mogli početi? Mi očekujemo negdje ili 18.3. ili 25.-26.3. zavisno o pripremi dokumentacije za uvođenje u posao. Znači, rok nam je, i razgovarali smo sa izvođačem, je 6 mjeseci. Mi bismo htjeli da do početka Špancir Festa bude navedeni rotor potpuno gotov. Uručen je ugovor izvođaču radova na uređaju za pročišćavanje otpadnih voda Varaždin. Koprivničko-križevačku županiju posjetio veleposlanik Republike Hrvatske u Mađarskoj Mladen Andrlić. Više donosimo u bloku kratkih vijesti. U Županijskoj palači u Varaždinu je uz nazočnost predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, ministra gospodarstva i održivog razvoja Damira Habijana i ministrice turizma i sporta Nikoline Brnjac, direktor Varkoma Bruno Ister uručio ugovor za radove na uređaju za pročišćavanje otpadnih voda Varaždin predstavniku izvođača radova Rolandu Tušaru iz slovenskog GH Holdinga.
Uručenje ugovora nazočili su župan Anđelko Stričak, generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković, gradonačelnici gradova i načelnici općina u Varaždinskoj županiji i ostali uzvanici i mediji. Radovi na dogradnji i rekonstrukciji pročistača trebali bi se obaviti u roku od 31 mjeseca, a vrijednost ugovora je gotovo 39 milijuna eura bez PDV-a ili nešto više od 48 milijuna eura s PDV-om. Radi se o posljednjoj fazi projekta aglomeracije Varaždin. U obraćanju medijima direktor Varkoma istaknuo je kako su završeni radovi na sustavu odvodnje. Izdano je 14 uporabnih dozvola na 18 projekata na izgradnji mreže odvodnje, te kako je potpis ugovora za radove na pročistaču veliki trenutak za projekt aglomeracije Varaždin. Naglasio je kako su osigurana sredstva za nastavak projekta. Projekt je ušao u faziranje u novi program konkurentnosti i kohezija 2021-2027, te je nakon žalbenog postupka koji je potrajao godinu dana konačno odabran izvođač. Pojasnio je kako provedba ugovora započinje s izradom projektne dokumentacije, izradom glavnog projekta za građevinsku dozvolu i ishođenjem građevinske dozvole, a konkretan početak radova očekuje se u drugoj polovici godine. Koprivničko-križevačku županiju posjetio je veleposlanik Republike Hrvatske u Mađarskoj njegova ekscelencija Mladen Anderlić. Veleposlanika i diplomatsku savjetnicu Marinu Sikoru u županijskoj upravi je primio župan Darko Koren sa suradnicima. Župan Koren istaknuo je odličnu suradnju koju županija ima s veleposlanstvom u Mađarskoj i konzulatima te susjednim mađarskim općinama i regionalnim upravama koja su potvrđena i sporazumima o suradnji s gradom Njačkanižom te sporazumima između županijske razvojne agencije Pore i obrtničke komore s razvojnim i obrtničkim komorama s mađarske strane. Veleposlanik Anderlić je predstavio projekt A Touch of Croatia, koji će veleposlanstvo u suradnji s Koprivničko-križevačkom županijom organizirati u sjedištu predstavništva Europske komisije u Mađarskoj Budimpešti potkraj lipnja ove godine. Riječ je o projektu u kojem će se veleposlanicima i predstavnicima diplomatskog zbora akreditiranih u Mađarskoj, čelnicima mađarskih tijela i Hrvata u Mađarskoj predstaviti kulturna, turistička i gastronomska ponuda Koprivničko-križevačke županije, koja će biti predstavnica hrvatskih županija, dok će općine predstavljati općina Vir, a gradove grad Zadar. Koprivničko-križevačka županija će tim povodom i restaurirati prepoznatljivu veliku pisanicu slikanu u maniri naivne umjetnosti koja je u sklopu projekta Pisanica od srca 2009. godine darovana veleposlanstvu u Budimpešti. Na temelju potrebe mještana Stažnjevca i tamošnje udruge za sport i rekreaciju za uređenjem objekta u sklopu sportskog centra Vinski potok, u gradskoj vijećnici Ivanec održan je radni sastanak s predstavnicima udruge i gradskim vijećnicima s tog područja, na kome je prezentirano idejno rješenje rekonstrukcije do gradnje objekta. Sastanak je održan pod predsjedanjem zamjenika gradonačelnika Marka Friščića, a nazočili su mu gradski vijećnici Nikola Sedlar i Miroslav Rohtek, te predsjednik vijeća mjesnog odbora Denis Šimek i član Marko Lončar. Radi se o postojećem objektu koji je grad proteklih godina legalizirao, a koji će tijekom ove godine biti opremljeni priključkom struje i vode. Dogradnjom će se u sklopu objekta urediti preko potrebni sanitarni čvorovi i kuhinja te spremište sportskih rekvizita. Ukupna površina objekta bit će 100 kvadrata. Time će Stažnjevec dobiti još jedan vrijedan društveni prostor namijenjen okupljanju građana. Izradu projektne dokumentacije financira grad Ivanec u iznosu od 7.825 eura. Komisija za javna priznanja grada Čakovca raspisala je javni poziv za podnošenje prijedloga za dodjelu javnih priznanja grada Čakovca u 2024. godini. Riječ je o nagradi grada Čakovca za životno djelo, Zlatniku, Grb grada Čakovca, godišnjim nagradama grada Čakovca i nagradi Adama Zrinskog. Pravo podnošenja prijedloga imaju građani domaće pravne osobe i gradonačelnik grada Čakovca. Prijedlozi s obrazloženjem i potrebnom dokumentacijom dostavljaju se komisiji poštom na adresu grad Čakovec, Kralja Tomislava 15, naznakom za dodjelu javnih priznanja grada Čakovca ili osobno u grad Čakovec, Kralja Tomislava 15, Čakovec, na urudžbeni zapisnik ili putem e-maila na info@cakovec.hr zaključno do 10. travnja 2024. Javni poziv dostupan je na internetskim stranicama grada Čakovca. U
gradskoj sportskoj dvorani Graberje u Varaždinu održana je podjela diploma za male plivače koji su sudjelovali u programu škole plivanja. Malim plivačima diplome je podijelio zamjenik gradonačelnika Miroslav Marković. Varaždinski osnovnoškolci, odnosno učenici drugih razreda, imali su priliku primiti diplomu za sudjelovanje u programu Škola plivanja 2023. Program koji se provodi pod pokroviteljstvom grada Varaždina i u suradnji s nadležnim upravnim odjelom, sljedeće će godine u travnju proslaviti 20. obljetnicu svog rada. Cilj programa je da sva djeca, učenici naših gradskih osnovnih škola budu pismeno, plihački opismenjeni, odnosno da na neki način se snalaze u vodi. Sam program je koncipiran na način da početkom školske godine, dakle u listopadu mjesecu, svi učenici drugih razreda dođu kod nas na bazene i mi ih testiramo. Ove godine je to bilo oko 390, mislim, učenika drugih razreda i neplivači i plutači među njima ostvaruju pravo na besplatnu školu plivanja, odnosno obuku neplivača, koju mi je onda kroz 3 mjeseca, zaključno sa s krajem siječnja, odnosno početkom veljače ove godine, smo završili ovaj program. U plivanju su naravno najviše uživali oni najmlađi, koji će stečene vještine imati za cijeli život. Jesi se naučio plivati? Jesam, lagano je. Lagano je? Da. A kaj si se naučio plivati? Pa, i lečno, i kral, i kopesek, i jako je lagano zapravo. Jesi uživao u svemu tome? Jako. Bi još to mogao ponoviti jedan put? Da, još bi jako puno toga ponovili. Iz plivanja. Imaš neke kje ti se posebno sviđalo? Da. Kaj tođe? Dok smo bili u dubokom bazenu i dok smo se morali privikavati na početku, dok ne je bila hladna voda. Je li bilo teško? Nije uopće bilo teško. A kaj ste radili? Plivali ste? Plivali smo, radili vježbe, žonili. U 2023. godini je od 390 učenika njih 309 pristupilo testiranju za plivanje. Zamjenik gradonačelnika Miroslav Marković poziva roditelje i djecu da se svakako dođu testirati u što većem broju, kako bi se izbjegli eventualni nesretni slučajevi u budućnosti. Ja ovim putem zaista isto moram apelirati na roditelje da naprave ta testiranja, da ne bi poslije bilo dolazilo da ostanu djeca neplivači, da dođe do tragičnih slučajeva kao što smo imali prilike vidjeti prijašnjih godina, nekad i na Aquacityu i sve gdje god se nalaze. Znači, moramo zaista raditi preventivu, učiti djecu plivati. Ove godine je 146 učenika, odnosno djece, pristupilo programu obuke plivanja i od njih praktično svi su završili, osim nekoliko njih koji će očito trebati još dodatno raditi na tome. Znači, grad zaista radi sve što može i financira, sufinancira takve programe, zato jer je ključno i znamo koliko je bitno da djeca nauče plivati, ne samo zato da se znaju održavati na vodi, ali i to može spasiti nekad život u kasnijoj fazi života, nego zato da što neka djeca i zavole plivanje, znači odu u klubove i nakon toga postanu sportaši kroz taj sport, znači, ili čak i neki su znali igrati vaterpolo. Znači, jednostavno, ono što radimo cijelo vrijeme je ono zdravom tijelu, zdrav duh, ali ovo je najosnovnija stvar, znači da vi morate znati plivati, da se znate održavati na vodi, da se slučajno ne bi dogodila neka tragična posljedica. Od ukupno 306 djece varaždinskih osnovnih škola i katoličke osnovne škole Svete Uršule, koja su pristupila testiranju od 9. do 13. listopada 2023. godine, samo njih 20 su plivači. 140 ih je svrstano u kategoriju plivač početnik, 81 su plutači, a njih 65 su neplivači. Na obuci plivanja je sudjelovalo svega 146 djece. Bilo je to sve za danas. Hvala na pozornosti i doviđenja.